Ok, rekao si mi da su najbrže ptice na svijetu noj i sivi sokol. Da. A sivi sokol najbrže radi što? On trči ko noj ili... Ha? Leti! On leti, ajde lijepo sjedi, molim te. A daj mi reci koja je zmija najveća na svijetu? Anakonda. A kak jede flamingo? Tamo je glava na opačke. Predobro. A koliko je velik jezik plavog kita? Ko azijski slon. Azijski slon. To je ogromno. A ja znam da tebe zanimaju sve ove naj životinje. Mi znaš reći koja je životinja najglasnija na svijetu? Kit u ješura. Ona je stvarno najglasnija. Predobro. A daj mi reci gdje se nalaze piramide? Egipat. U Egiptu. U crtiću kravi dinosaura naše gdje se pojavio Spinosaur. Gdje? Egipat. U Egiptu. Ajme, predobro. Idući put kad ćemo ponavljati pitanje i ćeš mi ponoviti kao gdje se pojavio Spinosaurus, kao u crtiću kravi dinosaura. Tak. Aha. A Viki, daj ti meni reci gdje se nalazi kip slobode? New York. U New Yorku. A jel znaš ko je kip slobode poklonio Amerikancima u New York? Francuzi. Francuzi, ajde lijepo sjedni, please. A daj mi reci gdje se nalazi crkva Svetog Marka? Hrvatska, Zagreb. U Hrvatskoj, u Zagrebu. A koja rijeka je u Zagrebu? Koja protječe kroz Zagreb? Sava. Super. A daj sad mene zanima... Sena. Pa super, dobro si meni rekao da je Sava, kaj me zezaš sa Senom. A daj mi reci, Viki, daj mi reci ovak malo matematike, može? Koliko je 5 puta 5? 25. Aj lijepo sjedni. Koliko je 0 puta 12? Koliko je 0 puta 12? 12. Jesi siguran? 0 je, da. Koliko je 3 puta 3? Koliko je 3 puta 3? Da. E, V, E, T. D, V, E, T. A koliko je 3 puta 7? 3 puta 7. Aj lijepo sjedni, please. 3 puta 7. 21. Točno. A koliko je 10 puta 10? 100. A koliko je 100 puta 100? 10.000. A koliko je 8 puta 3? 25. 24. 24, pa da. A koliko je 2 puta 7? 2 puta 7. 14. Odlično. A 9 puta 0? 5 puta 0. A 0. 9. 0, odlično. A 1 puta 1? 1 puta 1. A koliko je 4 puta 5? 4 puta 5. 20. A koliko je 7 minus 9? 7 minus 9. 7 minus 9. Minus 2. A koliko je 20 minus 40? Minus 20. A koliko je 35 minus 50? 35 minus 50. 35 minus 50 minus 15. A 8 minus 12? 8 minus 12. Minus 4. Izvrsno. A 5 minus 15? Minus 10. A 0 minus 55? Minus 55. A koliko je 10 minus 11? Minus 1. Pa ti svašta nešto znaš. Daj mi reci koliko sati ima jedan dan? 24. 24. A koliko jedan sat ima minuta? 1 sat ima minuta 60. 60. A koliko jedna minuta ima se... Ne, aj mi reci koliko sekundi ima jedan sat? 10
600. Koliko metara ima 1 kilometar? To je lako. Zašto mi dati neki papir da napišem koliko je to? Pa ne, ajde mi reci, bit ćemo brzi. Što si rekla? Pa koliko metara ima 1 kilometar? 1000. 1000, tako je. A koliko metara ima 1 centimetar? Metara ima. 1 centimetar. 100. 100. A što je mikrometar? Milionti dio od metra. A daj mi reci, kak idu veliki brojevi, ono... 100.000, poslije? milijun, milijarda, bilijun, bilijarda, trilijun, trilijarda, kvadrilijarda, kvintilijun. Odlično. A kak se zove onaj broj sa 100 nula? Google. A broj sa Google nula? Googleplex. To si ti mene naučio, svaka čast. A pitaj me kak se zove broj sa Googleplex nula. To si ja znam, zato jer sam taj broj izmislio. To ćeš mi pričati drugi put, može? Okej. A daj mi reci kako bi ti napisao otorinolaringologija? A fotosinteza? F-O-T-O-S-I-N-T-E-Z-A. A kvadrilion? Kvadrilion. Svaka čast. A daj mi reci, koje su najveće oluje koje ti poznaješ? Tornado, uragan. Tornado i uragan. A kak se zove veliki vodeni val? Tsunami. A gdje ima puno tsunamija? Indonezija. Da mi znaš pokazati tu iza sebe gdje je Indonezija? Svaka čast. To si da mi pokazati kada ne gledam. I kad ne gledaš, pa bravo. A daj mi reci, Viki, u kojem oceanu se nalazi Indonezija? Indijskom i Tihom. A koji je najveći ocean na svijetu? Indijski. Tihi. Tihi, da. A koji je najmanji? Ja sam mislio da je indijski, a zapravo je Reci nam, reci. arktički. Bravo. A daj mi reci u kojoj državi ima puno retroauta? Kuba. A gdje se nalazi Kuba? Kuba. Gdje se nalazi Kuba? Blizu Amerike. Bravo. A daj mi reci, hoćeš mi pokazati gdje se nalazi Kuba? Lako, vidim. Tu je, bravo. A daj mi reci, koja životinja ima 3 srca? Hobotnica. A daj se vrati sjest, please. Daj mi reci, od kud potječe legenda o Drakuli? Rumunjska. A jel znaš koji je glavni grad od Rumunjske? Bukurešt. Super. A gdje se nalazi veliki koraljni greben? Australiji, u Grebenom moru u Australiji. U Koraljnom moru, bravo. U Koraljnom moru. A jel mi znaš reći u kojoj državi se nalaze favele? Znam. U kojoj? U Brazilu. U Brazilu. A jel se možeš sjetiti koja je ono velika znamenitost postoje u Brazilu? Kip Krista iz Kupideja. A znaš koji je glavni grad Brazila možda? Znam. Brazilija! Svaka čast. Daj mi reci gdje se nalazi najusamljenije stablo na svijetu? Ahara. A-H-A-R-A. Bravo, u Sahari. A koja država ima više automobila nego stanovnika? San Marino. San Marino. To ni ja nisam znala. A gdje se nalazi San Marino? Daj mi se lijepo okreni da te vidim. San Marino. I-T-A-L-I-A. Italija. A daj mi reci koji je jedan od najmanjih gradova na svijetu? V-A-T-I-K-A-N. To je država, a daj me pogledaj malo. Ali pričamo o gradu. Kum. U Hrvatskoj.
U Hrvatskoj imamo jedan grad koji je najmanji na svijetu. Zaboravio sam. Ajde si sjedni tu, pa ne vidim te, Viki. Hum, bravo, ali daj sjedni. Humska. Hum u Istri, bravo. Hum-ika. Hum-ika. Daj si lijepo sjedni. Otkud potječe kravata? Hrvatska. Iz Hrvatske. A jel mi znaš reći tko se nalazi na novčanici od 20 kuna? Ban Josip Jelačić. Izvrsno. A koja je najdulja željeznička pruga na svijetu? Mozart. Zaboravio sam. Transsibirska željeznica. Transsibirska željeznica. Znaš koliko je dugačka možda? Oko 9000 metra. Kilometara, pa da. A daj mi reci koliko mostova prelazi Transsibirska željeznica? Oko 3000. Puno, baš puno. Daj mi reci, koji je simbol grada Glendona? Knedla, ogromna knedla. Daj mi reci, gdje se nalazi Glendon? U Kanadi, bravo. Ali znaš reći kako se zove najpoznatija poslovna ulica u New Yorku? Wall Street. A kip koje životinje se nalazi na Wall Streetu? Bik. Ali mi znaš reći kako se zove most koji povezuje Brooklyn s Manhattanom? Brooklyn Bridge. A jel mi znaš reći kako se zove najpoznatiji park u New Yorku? Central Park. Kako se zove jedna od najopasnijih cesta koja je nekad spala istočno sa zapadnom obalom Amerike? Ruta 66. Odlično. A koji se most nalazi u San Francisku? Golden Gate. Da. A daj mi još reci... Golden Gate. Točno je, bravo. Daj mi reci što peremo s Charlijem? S-U-Đ-E. Suđe. A daj mi reci tko je izmislio Charlie? Teta Milica. Teta Milica? A gdje radi teta Milica? L-A-B-U-D. U Labudu radi. A daj mi reci koja je i čokolada izumljena u Hrvatskoj? Riža. Čokolada s rižom. A mi znaš reći u kojoj tvornici je izumljena čokolada s rižom? Zvečevo. Zvečevo, ma bravo, Viktore. Jel to